Aladin i čarobna svjetiljka. Živio jednom jedan dječak koji se zvao Aladin. Dječak je bio pametan, ali nije volio raditi. Jednoga dana pošalje ga majka na tržnicu da potraži posao. Tu je Aladin sreo čarobnjaka koji mu reče: učiniš li kako ti kažem, nagradit ću te s više zlatnika i nakita nego što si ikad sanjao. Aladin je bio uzbuđen kad je to čuo. Slijedio je čarobnjaka sve do mračne špilje izvan grada. Čarobnjak zatraži od njega da uđe u špilju i pronađe svjetiljku koja je tamo skrivena. Tada je Aladinu dao prsten i rekao: nađeš li se u nevolji, protrljaj ovaj prsten, pa će doći duh i izbaviti te iz nevolje. Aladina je iznenadilo ono što je vidio u špilji. Svaki kutak bio ispunjen zlatom i dragocjenostima. Aladin nađe svjetiljku i brzo se vrati do izlaza. Povikao je: čarobnjače, našao sam svjetiljku. Odlično, odgovori čarobnjak, daj mi je brzo. Aladin nije vjerovao čarobnjaku pa reče: ne tako brzo, čarobnjače, najprije mi pomozi da izađem. Čarobnjak se razljutio i gurnuo veliki kamen na ulaz u špilju gdje su ostali Aladin i svjetiljka. Aladin je pokušao sam pomaknuti kamen, no kamen je bio prevelik i težak. Jao meni, ne mogu izaći, jadikovo je naglas. Iznenada se sjeti čarobnog prstena. Protrlja ga dlanom i na njegovo iznenađenje pred njim se stvori duh koji snažnim glasom reče: gospodaru, ja sam duh prstena, kako da ti pomognem? Aladin se isprva uplaši, no brzo se ohrabri i upita: možeš li me poslati kući? I začas se nađe kod kuće. Izvadi svjetiljku što ju je pronašao u špilji. Tko zna što će se dogoditi ako je opet protrljam, mislio je Aladin gladeći svjetiljku. Iznenada se pred njim pojavi veliki duh. Duh čarobne svjetiljke reče: zapovjedajte, gospodaru. Aladin je bio vrlo uzbuđen, te poželi golemu palaču i vreće zlata. Jednoga dana, pokraj Aladinove palače, prolazila je kraljevna. Zaustavila se i razgovarala s njim, te su ubrzo postali dobri prijatelji. Aladin zatraži kraljevo dopuštenje da se oženi kraljevnom. Kralju se Aladin svidio jer je bio dobar i velikodušan, pa je odobrio brak. No, ubrzo je čarobnjak otkrio da Aladin ima čarobnu svjetiljku. Bio je ljut što je
Aladin tako bogat, pa i sam poželi imati svjetiljku. Prepredeni se čarobnjak prerušio u prodavača svjetiljki i otišao do Aladinove palače. Noseći svjetiljke u vreći, vikao je: "Stare svjetiljke za nove svjetiljke mijenjam." Kraljevna je čula starčeve povike. Ona nije znala da je Aladinova svjetiljka čarobna, te ju je rado zamijenila za novu svjetiljku. Čarobnjak se vratio kući, jedva čekajući priliku da upotrebi čarobnu svjetiljku. "Napokon je moja!" viknuo je radosno. Čarobnjak protrlja svjetiljku i pojavi se divovski lik duha. Duh reče: "Gospodaru, zapovijedajte." Čarobnjak je bio vrlo zadovoljan. "Premjesti Aladinovu palaču i kraljevnu daleko odavde." Želja mu je bila ispunjena. Kad se Aladin vratio na mjesto na kojem je nekad stajala njegova palača, bio je zgranut vidjevši da je nestala. Još je gori bio nestanak njegove voljene kraljevne. Aladin se sjeti čarobnog prstena. Brzo ga protrlja i zamoli duha da ga odvede do čarobne svjetiljke. Na svoje veliko iznenađenje nađe se u čarobnjakovoj kući. Srećom, čarobnjak je spavao, te se Aladin ušulja u sobu i zgrabi čarobnu svjetiljku. Čarobnjak nije ništa primijetio. Aladin protrlja svjetiljku. Još jednom se pojavi golemi duh i ponizno reče: "Gospodaru, zapovjedajte." Ovaj put Aladin mu zapovjedi da čarobnjaka prenese u daleku zemlju iz koje se nikada više neće znati vratiti kući. Potom Aladin naredi da mu vrati njegovu palaču. Želja mu je bila ispunjena za samo nekoliko sekundi. U palači je bila i kraljevna. Silno se obradovala ponovnom susretu s Aladinom. Od tog dana Aladin i kraljevna nikada više nisu morali brinuti o čarobnjaku.